Usnula civilizacija 30, Sibirski cedar 30, Anastazija, prva knjiga, Vladimir Megre. Na putu prema rijeci, kad me je Anastazija pratila do motornoga čamca, sjeli smo da bismo se odmorili, pa sam je upitao: Anastazija, kako ćemo mi odgajati našega sina? Potrudi se steći uvid, Vladimire, ti ga još zasad ne možeš odgajati. I onda, kad on prvi put postane svjestan da promatra svijet, ti ne bi trebao biti pokraj njega. Uhvatio sam je za ramena i protresao: ta što to govoriš, kako se usuđuješ? Ja ne razumijem otkuda si izvela takve neobične zaključke, ipak, sve ti to ne daje pravo da sve sama odlučuješ, narušavajući sve zakone logike. Dijete je ne samo tvoje, nego i moje. Ja želim da ono ima oca, da dobije sve što mu treba i može steći obrazovanje. Shvati da njemu nisu potrebna nikakva materijalna dobra, kakvima ih ti vidiš. On će sve imati od samoga početka. On će još u mladosti primiti toliko obavijesti i shvatiti njihov smisao da će obrazovanje, opet onakvo, kakvim da ti vidiš, biti upravo smiješno. To je isto kao da pošalješ velikog matematičara u školu, u prvi razred. U tebi se javlja želja da daš malenome djetetu nekakvu beskorisnu zvečku, ali ona mu uopće nije potrebna. Ona je potrebna tebi radi tvojega samozadovoljstva. Kako sam ja dobar, brižan. Ako ti smatraš da ćeš stvoriti dobra i dati svojemu sinu auto ili nešto drugo, što se u vas cijeni, tad sve to on i sam može dobiti, ako to poželi. Razmisli u miru što točno možeš reći svojem sinu, što ga možeš naučiti, što si takvoga učinio u životu, što bi ga moglo zainteresirati. Shvati, Vladimire, kad on počne razumijevati svemir, ti će pokraj njega izgledati kao nerazvijeno biće. Zar bi ti želio da u očima svoga sina izgledaš kao glupavko? Jedino što vas može zbližiti jest čistoća namjere, ali ovu čistoću može postići samo nekolicina u vašem svijetu. Ti se trebaš truditi da dostigneš. On, dakle, neće nikada saznati za mene. Ja ću mu ispričati o tebi, o vašem svijetu, kad on bude sposoban pronaći smisao u svemu i kad bude mogao donositi odluke. Što će on učiniti, ne znam. Očaj, bol, povrijeđenost, strašna slutnja, sve se u meni izmiješalo. Poželio sam udariti iz sve snage to lijepo lice intelektualke i pustinjakinje. Sve je jasno, sad je sve jasno. Ti, Jeli, pa ti ovdje nisi imala s kim prespavati kako bi dobila dijete. Nećkala si se još u početku spletkarice. Izigravala si redovnicu. Tebi je bilo potrebno dijete. Džemper, rubac bi ona skinula. I odmah bi na tebe pogled bacili. Ne bi li isplela svoju paučinu, ne bi li me zbunila. Naravno, tebi treba čovjek koji sanja o sinu. I ti si svoje postigla. Ti si na dijete pomislila. Na sina, kojemu je predodređeno živjeti kao pustinjak. A jesi li o meni mislila? Da, ja sam sanjao o sinu. Sanjao sam kako ću mu prepustiti svoj posao. Poučiti ga biznisu, voljeti sam ga htio. A sada kako živjeti? Živjeti i znati da se tvoj majušan sin negdje u zabiti tajge nemoćan povlači. Bez budućnosti, bez oca, da ti se od toga raspukne srce. Ti to ne možeš shvatiti, ženko iz šume. Možda će se srce urazumiti i sve će biti dobro. Bol će takva dušu pročistiti, misao ubrzati, pozvat će neka stvara, tiho je progovorila Anastazija. A u meni se takav bijes uskovitlao, takva ljutnja. Više nisam vladao sobom, dohvatio sam štap. Otrčao sam od Anastazije i počeo iz sve snage štapom udarati o neveliko drvo, dok štap nije puknuo. Zatim sam se okrenuo u stranu, gdje je stajala Anastazija i, čim sam je ugledao. Nevjerojatno, ali ljutnja je počela prolaziti. Palo mi je na pamet, pa nisam li je to opet izgubio kontrolu i razbjesnio se. Kao i prošli put, kad sam je psovao. Anastazija je stajala prislonivši se uz drvo rukom okrenutom uvis, pognute glave kao da odolijeva naletu orkanskog vjetra. Više se uopće ne ljuteći, približio sam se i počeo je razgledavati. Sad je ruke privinula uz grudi, tijelo joj je lagano podrhtavalo, ona je šutjela. Sve se dogodio onako kako se dogodio. Bilo je to što je bilo. Ona će postati majka, kad je tako rekla. Njezin način života, razmišljanje, ta se njom ne možeš.
ali zato je ona fizički dosta jaka, dobroćudna, poznaje dobro prirodu, životinje i pametna je. Pa ipak ona zna puno o odgoju djece. Cijelo je vrijeme tako željela pričati o djeci. Ona će podići sina, takva će ga podizati, proći će studen i oluju. Ne mari ona za njih, ipak će podizati, ipak će odgojiti. Okolnostima se nekako treba prilagoditi. Dolazit ću ka njima ljeti, kao na ladanje. Zimi neće biti moguće, a ljeti ću se igrati sa sinom. Kad poraste, pričat ću mu o ljudima iz velikih gradova. Ipak bih joj se ovaj put trebao ispričati. Oprosti, Anastazija, opet sam se uzrujao. Ona je odmah odgovorila, ti nisi kriv. Samo si nemoj zamjerati, nemoj se brinuti. Tati si bio zabrinut zbog sina. Brinuo si se da mu neće biti dobro, jer je majka tvoga sina poput obične ženke. Ne zna ona pružiti stvarnu ljubav, ljudsku. Samo se nemoj brinuti, ne uzbuđuj se, ti si tako rekao jer nisi znao, nisi ništa znao o mojoj ljubavi, dragi.